da pače, detužmanizirani predstavnici koji su ga najviše napadali u ovom Hrvatskom saboru i od Manolića i od Meša i mnogi drugi imaju svoje portrete, imaju svoje salone, predsjednik Tuđman nema. Na to ukazujemo i žalosno je da su hrvatski suverenisti trebali doći u sabor nakon 30 godina da to promijene. Hvala vam lijepo. Možda sam jedan mali dodatak. Na prvoj sjednici predsjedništva Hrvatskog sabora mi hrvatski suverenisti smo na poziv umjetnika Čede Pajića donirali jedno umjetničko djelo, te portret Franje Tuđmana, kroz njegov poklon Hrvatskom saboru da se negdje izloži na premijerno mjesto. Nažalost, evo već je prošlo 25 dana, niko se Hrvatskog sabora nije očitovao. Sada taj portret visi u našem klubu, evo ja vas pozivam, možete kamerama ga i snimiti, popratiti. Može da na taj način izvršimo pritisak na predsjedništvo Hrvatskog sabora da se jedna logična stvar dogodi, a to je da se negdje na primjerenom mjestu u Hrvatskom saboru izvjesni portret Franje Tuđmana.